da ne bih koga zaboravio, to se najčešće događa, zato neću nabrajati nikoga pojedinačno, nego vas sve zajedno ovdje i svakog ponaosob pozdravljam i zahvaljujem da ste došli danas ovdje na Busovačku za ovo za nas važno mjesto, da molitvom, svojim poštovanjem prema tim ljudima koji su dali svoje živote za opstojnost Hrvata na ovim područjima, ovih 18 momaka koji su dali život za našu slobodu, za naš život ovdje, da možemo normalno živjeti, njih ću pročitati sve koji su svoje živote dali ovdje. Ivica Smoljo, Marko Lukin, Anto Lukin, Jure Ivanović, Žarko Milinović, Ivo Ljubos, Marko Popović, Ivo Laštro, Marko Ćota, Slavko Grgić, Predrag Milić, Nenad Šantić, Željko Bilić, Jure Glavaš, Mirko Anušić, Anđelko Petrović, Šimun Popović i Milenko Brnjić. Za njih slavimo svetu misu, izmolit ćemo opijelo, to je molitva za pokojne, a onda ćemo nastaviti sa svetom misom. Psalam ćemo ponavljati, milosrdan je i milostiv Gospodin, milosrdan je i milostiv Gospodin, milosrdan je i milostiv Gospodin, spor na srđbu i vrlo dobrostiv, ne postupa s nama po grijesima našim, niti nam plaća po našim krivnjama. Milosrdan je i milostiv Gospodin. Kako je otac nježan prema dječici, tako je Gospodin nježan prema onima što ga se boje, jer dobro zna kako smo sazdani, spominje se da smo prašina. Milosrdan je i milostiv Gospodin. Dani su čovjekovi kao sijeno, cvate kod cvijetak na njivi, jedva ga dotakne vjetar i već ga nema, ne pamti ga više ni mjesto njegovo. Milosrdan je i milostiv Gospod. Al ljubav Gospodnja vječna je nad onima što ga se boje i njegova pravda nad sinovima sinova, nad onima što njegov savez čuvaju i pamte mu zapovijedi da ih izvrše. Milosrdan je i milostiv Gospodin. Pomozite svijeci Božji, ususret iziđite anđeli Gospodnji, primite duše njihove, ponesite ih pred lice Svevišnjega. Primio ih Krist koji ih je pozvao i u krilo Abrahamovo anđeli ih poveli, primite duše njihove, ponesite ih pred lice Svevišnjega. Pokoj vječni daruj im Gospodine, svjetlost vječna neka im svijetli. Ponesite ih pred lice Svevišnjega. Gospodine, usliši molitvu moju, vapaj moj k tebi da dođe. Gospodin s vama, pomolimo se. Bože, darovatelju života i obnovitelju ljudskog tijela, ti koji si htio da ti se grešnici mole, čuj molitve što ti ih prinosimo za službenike koji su položili svoje živote, oslobodi ih smrti i ogri milinom raja među tvojim svetima izabranima. To te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Ujedno zahvaljujem profesoru fra Josipu Joziću, koji će, evo s nama ovdje danas je došao pred